da će plaćati manje, ovoga, barem je tako bila jutros prva informacija, ali sad kažete... Evo, ministar Glavina vam je nakon mene na repertoaru, pa možete s njim proći sve te detalje. Znači, i dalje stojite pri tome da se ne opterećuje previše... Zajednički je to, a ne, što se toga tiče, to smo detaljno već pojasnili. Dakle, mi, naš je cilj kada govorimo o kratkoročnom najmu, odnosno ovom paušalnom porezu koji se plaća po krevetu u turizmu, ambicija naša je bila izjednačiti porezno opterećenje onih koji su u kratkoročnom i dugoročnom najmu. Na temelju podataka koje nam je dostavilo Ministarstvo turizma, a na temelju podataka de facto iz sustava e-vizitor, koji se odnosi na popunjenost kapaciteta kreveta i isto tako prosječnu cijenu koja se ostvaruje po krevetu, utvrdili smo, s obzirom da se radi o paušalnom oporezivanju, takav iznos paušala koji će odgovarati otprilike poreznom opterećenju dugoročnog najma. Naravno da se popunjenost kao i cijena koju je moguće ostvariti po krevetu razlikuje u pojedinim turističkim ili čak neturističkim destinacijama, pa smo se u skladu s tim oslonili na indeks turističke razvijenosti kojeg također Ministarstvo turizma u suradnji sa Hrvatskim institutom za turizam definira i utvrđuje svake godine na način da utvrđeni iznos paušala u što većoj mjeri odgovara poreznom opterećenju koje će plaćati oni koji iznajmljuju svoje nekretnine dugoročno. To je polazna osnova i ja ću podsjetiti samo koliko je to porezno opterećenje. Dakle, za dugoročni najam to je porezno opterećenje 8,4%, a za kratkoročni najam prema svim dostavljenim informacijama, podacima kojima raspolažemo, a temeljem utvrđenoga paušala kojeg su u zadanim rasponima utvrđivale jedinice lokalne samouprave, to prosječno porezno opterećenje je bilo oko 2%. To znači da je porezno opterećenje kratkoročnog najma bilo potrebno povećati 4 puta kako bi se doseglo opterećenje od 8,4%. To je značajno povećanje, ali govori samo koliko je zapravo postojeće porezno opterećenje bilo prenisko. I mi na ovaj način samo izjednačavamo razinu poreznog opterećenja dugoročnog i kratkoročnog najma, pri čemu ističem kako je još uvijek porezno opterećenje općenito najma, pa i onog dugoročnog, značajno niže od poreznog opterećenja ostalih izvora dohotka, primjerice dohotka od nesamostalnog rada, odnosno plaće. Dakle, radi se i dalje o povlaštenom poreznom tretmanu kada govorimo o tretiranju pojedinih izvora dohotka. Evo,